Na izbor za Miss Bosne i Hercegovine sam se prijavila jer sam o tome maštala još dok sam bila dijete. Također ovo će biti novo životno iskustvo gdje ću steći upoznati prijateljice iz cijele Bosne i Hercegovine. Naučit ću dosta o stilskom nastupu, uraditi mnogobrojne modne fotografije te okušati se u svijetu mode, što mi je također bila velika želja.